да био выдержали. Да. Dobro, mi što i što, mi što nemamo ništa s njim, nadam se plače kada vam peva kao. Ali ne, kažem ti. Razum te bio tako. Ona naručila jedna ručna pesma koja je pelsio njega. On joj peva, a sad im kao pored njega. Ali čuti se. Ovako, odličan primjer, odličan primjer, vrate. Odličan primjer, gledamo sad. Ti u tom primjeru, mjesto da ti to nije puno, da budeš u fazonu, vidi je ona izgubila. Ali ja nisam takav čovjek, ja se ne sladim. Ne treba se sladiš, ali ipak to je tom puno, je on sad tvoj, to nije njega. Razumeš? Vjerujem da ja, si vidjela, vrate,